Petrinja je sve bliže Zagrebu. Jel je? Jeste vidjeli? U ovom trenutku možemo reći da je Petrinja ogromno gradilište, veliko gradilište. Ja sam bila u Petrinji pred 2 godine, malo više. I Petrinja pred 2 godine i Petrinja danas su različiti gradovi i to samo zahvaljujući timu koji vodi Petrinju. Danas vi možete vidjeti da je Petrinja grad pod skelama i to je ono što mene kao resornu ministricu veseli. Iza toga stoje i veliki trud i gradonačelnika, naravno veliki trud i nas. I bez nas ne bi koji radimo u ministarstvima bilo svega, ali veliki trud gradonačelnika, cijele njegove službe na način da su prepoznati projekti i na način da ima i vidljivih i nevidljivih projekata. A u ovom trenutku je grad financirao svoje vlastiti 20 fasada. Znači, nismo tražili novac od nikoga. Mi smo htjeli, ono što je ministar i rekla, i promijeniti izgled. Mi želimo biti jedno novo lice grada i kada slučajni prolaznik dođe ovdje nakon godinu, 2, 3, 5 da kaže joj, gle, ja sam zalutao u drugi grad. To mi želimo. U prvoj obiteljskoj kući koju smo bili, ja sam pitala od kud ste, ima 12 zaposlenih ljudi iz ovog kraja. Ljudi će dakle manje plaćati svoj energent, ali ljudi koji rade na obnovi su ljudi koji su odavde. Tu sam srela jednu mladu arhitekticu, kaže imam biro sa 3 zaposlenih i imam strašno puno posla. Ne više posao legalizacije, posao projektiranja, preprojektiranja, jer kad vi nešto radite i kad učinite grad lijep izgledom i da su građani koji žive zadovoljni, onda taj grad ima budućnost i može dalje napredovati. Preko 20 milijuna kuna se ide samo u fasade. Znači, naši poduzetnici, ja sam rekao u jednom trenutku, niko ne smije u ovom gradu od poduzetnika propast. Nekoliko puta sam rekla i ponavljam još jedanput. Mi možemo složiti najbolje moguće zakone, možemo složiti idealne programe, energetske obnove i sve ostalo, ali ako nema suport sa lokalne razine, onda to sve zajedno ide sporo. Ovo je pokazatelj kada je suport s lokalne razine, kako se lice jednog grada mijenja. Legalizacija, e-dozvole, mi smo napravili ogromne rezultate. 1 kuna samo se plaća po kubiku. Znači, jedini grad u Hrvatskoj koji je oslobodio svoje građane, gdje smo ušparali građanima bliže 5 milijuna kuna. Mi smo u jednom pilot projektu obnove svih ustanova, dakle i vrtića i škola. Grad Petrinja je jedan od prvih koji se već za taj pilot projekt prijavio. Financiramo i projektiranje i kasnije izvođenje i pita gradonačelnik da li da požurim. Ja kažem nemojte požuriti, pripremite projekt kako spada, ima sasvim dovoljno sredstava za sve. I ovo je poziv svim drugim načelnicima, gradonačelnicima, mogu ovdje vidjeti kako se može raditi i kako grad može biti pod skelama. To je nešto što kad me neko pita zašto radim ovaj posao, pa radim baš zbog toga.